Bio je s njim doma prosipija. Kako bi morao biti? Lovrec, makri taj stol tamo i jebem ti u tom korneru. Dobrodošli na prvo kolo u Maksimiru. Evo, samo dvije riječi. Janko, prijave su gotove, nema to više, jel da? Janko je u svom filmu. Dobro je, ništa. Ja bi samo zaželio ispred kluba sretna rođena Veroniki koja je ovdje. Dobro, ovoga, evo, činje Maksimir, posjeta je pala, imamo samo 80, ali dobro, i to je dobro. Nema sjećanja staza, a ti je. Bok. Kak je? Pa evo, dobro. Je? Je, je. Dobro, sretno. Hvala. Bok. Bok. Haben die